U poslovnici Porezne uprave u Slavonskom Brodu s prvim danima siječnja počele su se zaprimati godišnje prijave poreza na dohodak. Iako je u mjesec dana zaprimljeno tek 600 prijava, očekuje se da će ih s obzirom na prošlu ove godine pristići više. Ispostava Porezne uprave u Slavonskom Brodu zaprimila je u prethodnoj, znači u 2014. godini, ukupno 18.027 prijava poreza na dohodak za 2013. godinu. S obzirom da je išla izmjena zakona o porezu na dohodak u dijelu poreznih olakšica za potpomognuta područja jedinica lokalne samouprave, ove godine očekujemo nešto veći broj prijava. Trenutno smo zaprimili samo 589 prijava poreza na dohodak za 2014. godinu. I ove godine tri su kategorije poreznih obveznika koji moraju podnijeti poreznu prijavu. Člankom 39 zakona poreza na dohodak propisana je obveza za podnošenje prijava, a to su porezni obveznici koji ostvaruju dohodak od samostalne djelatnosti, zatim porezni obveznici koji ostvaruju dohodak od nesamostalnog rada kod dva ili više poslodavaca istodobno. Zatim porezni obveznici koji ostvaruju dohodak izravno iz inozemstva. To su bili nekakvi porezni obveznici koji su obvezni podnijeti prijavu. Veljača je mjesec u kojem istječe rok za prikupljanje zahtjeva za godišnji povrat poreza. Za predaju građani imaju još 3 tjedna, ali kao i svake godine gužve se očekuju u posljednji trenutak. Nisam ništa prijavio. Ne, nemam, ne radim. Evo upravo idem prijaviti. Najvjerojatnije će porezni obveznik kao i svake godine čekati istek roka tamo pred kraj veljače, pa će vjerojatno tada podnijeti prijave. Ja bih pozvao sve porezne obveznike koji su obvezni podnijeti godišnju poreznu prijavu i oni koji žele podnijeti prijavu da ne čekaju te zadnje dane roka da bi se izbjegle eventualne gužve kod zaprimanja prijava. Kao i do sada, porezne prijave se zaprimaju do kraja veljače 2015. No kako istek roka pada na neradni dan, u poreznoj obavještavaju građane da će se prijave stoga zaprimati do 2. ožujka. Sudeći prema ranijim godinama, prvi povrati poreza trebali bi stići krajem svibnja, odnosno početkom lipnja.